Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Evo, današnju emisiju posvetili smo svetkovini Tijelova, stoga smo se zaputili u Požegu gdje ćemo o ovoj temi razgovarati sa monsinjorom doktorom Antonom Švorčevićem, biskupom Požeške biskupije. Oče biskupe, evo, dobrodošli i hvala što ste nas zapravo ugostili ovdje kod vas u biskupiji. Hvala vama. Evo, na početku ovog našeg razgovora možda da pojasnimo gledateljima što to zapravo danas slavimo i koji je značaj svetkovine Tijelova u katoličkoj crkvi. Ajmo najprije naziv, pa onda možda sadržaj. Dakle, točan naziv današnjega blagdana je svetkovina presvetog tijela i krvi, kraće Tijelovo, a onda pučki Brašančevo. Što se tiče sadržaja same svetkovine, valja se podsjetiti da mi utemeljenje ili osnutak svete Euharistije slavimo na Veliki četvrtak. Pa onda postoji negdje neko pitanje ili čak neki zabuna, je li to onda neki duplikat? Valja reći odmah da nije. Na Veliki četvrtak je naglasak na otajstvu koje slavimo, to znači svetoj misiji i svetoj pričesti. Dok na Tijelovo imamo naglasak na otajstvo prisutnosti Isusove u presvetoj Euharistiji, kojoj se klanjamo, za koju zahvaljujemo i očitujemo svoju vjeru na javni način, među ostalim i procesijom. To je ukratko rečeno. Ove godine Tijelovo u vašoj biskupiji zapravo ima posebno značenje. O čemu je riječ? Da. Naime, mi se pripravljamo o 20. obljetnici naše biskupije za treći biskupijski euharistijski kongres koji će se održati 24. rujna ove godine. A u pripravi za taj događaj imamo različite razine. Prva je župna, onda je regionalna, onda imamo i dalje. Župna je na Tijelovo. Tijelovo je i tako u svakoj župi veliki podsjetnik kako je ono najbitnije po čemu neka župa jest župa, ne nešto drugo nego upravo sveta Euharistija, sveta misa. Crkva se očituje što ona jest upravo po svetoj misi. Tu se ona očituje na svom izvoru i vrhuncu i upravo Tijelovo je prigoda da se podsjetimo na tu činjenicu, na tu istinu vjere. To znači, ove godine u Požeškoj biskupiji na Tijelovo želimo očitovati svoju svijest da pripadamo crkvi Isusovoj i u svakoj našoj župi po Isusovoj prisutnosti u Euharistiji i po onome koliko mi zapravo sudjelujemo u svetoj Euharistiji. Tako da će za Tijelovo ove godine biti u tijelovskim procesijama poslagani svi slojevi župe, najprije liturgijski, svećenik naravno, pa onda čitači, lektori, ministranti, pjevači i ostali i drugi vjernici. I to je slika na svoj način crkve u pojedinoj župi kao euharistijske zajednice, koja će se onda na biskupijskoj razini ostvariti za biskupijski euharistijski kongres. Kad već razgovaramo o Tijelovu, evo zanimljiva je možda i pričica o povijesti ove svetkovine koja datira, ako se ne varam, čak u 13. stoljeće. Da, naime, 13. stoljeće je zanimljivo, a ponešto već i ranije, jer su se tada pojavljivala neka teološka promišljanja koja su predstavljala probleme vjeri crkve s obzirom na Euharistiju. Koja su to promišljanja? Recimo, među ostalima je bilo pitanje je li to prisutnost Isusova u Euharistiji stvarna ili kakva je, ili je Euharistija samo znak prisutnosti. I u tom smislu je, dakle, bilo, možemo reći čak i kod pojedinaca, osporavanja prisutnosti Isusove u Euharistiji. Odgovor na to bio je spontan, kao što to biva obično kod naroda, da su započeli sklanjanjima presvetom otajstvu nakon mise. Naravno da je to potaknulo i nova promišljanja teološka, tako da je u to doba, osobito će sveti Toma Akvinski biti taj koji će formulirati vjeru crkve u onodobne mislene kategorije, pa će reći da je Isus u Euharistiji prisutan, citirat ću latinski,
vere realiter et substancialiter, to znači istinski, stvarno i substancijalno. Nećemo sad tumačenja praviti o tome posebna, samo sam želio reći da je da su to neke povijesne okolnosti koje su potaknule promišljanja, ali onda i novi odnos vjernika prema presvetoj Euharistiji, posebno ono nakon mise, klanjanje i čašćenje. I sveti Toma će biti osobito zaslužan za oblikovanje liturgijskog sadržaja svetkovine, tako da imamo onaj prekrasni himan tijelova koji je njegov. Evo, spomenuli ste tijelovske procesije koje su svakako glavno obilježje, da tako kažem, po čemu narodi, vjernici i znaju priču o tijelovu. U svjetlu te poruke, Papa Franjo je pozvao da izađemo iz sebe, odnosno da crkva izađe van među ljude. Kako to tumačite? E, tu vam ima više razina, tu i mene malo potičete da ja odem u širinu, a to ne smijem. To jest, papin poticaj da iziđemo van, na rub društva, ima svoju posebnu, reći ću, drugu dinamiku, ali koja nije protivna euharistijskoj. Ona je više socijalna, ali ova euharistijska nije daleko. Naime, kad s procesijom iziđemo van iz crkve, mi svjedočimo javno, to je ta javnost, smo na trgu, na ulici, tko je nama Isus Krist, mi ga javno častimo, mi mu javno zahvaljujemo za njegovu prisutnost. To znači da je to čin vjere koji je usmjeren na Euharistiju. E, ali ima i obrnuto. Iz Euharistije, iz tog čina vjere, poštovanja Euharistije, proizlazi jedan dinamizam životni, naše opredjeljenje. I mi smo pozvani ne samo javno štovati i častiti Isusa i klanjati mu se u Euharistiji, jer kao što je u Euharistiji on prisutan, a na svoj način je prisutan i u malenima, kako će on reći, tako što god ste učinili jednome od najmanjih, meni ste učinili. On se poistovjetio, dakle, s najmanjima. Tako da euharistijsko tajstvo u tome javnom ima, dakle, bogoštovni dio, ali onda ima i ovaj socijalni dio gdje nas okreće prema čovjeku. Teološki i taj antropološki idu zajedno kod tijelova, kod Euharistije. Možda je ovo prilika da popričamo malo o duhovnosti u suvremenom svijetu. Je li ona prema vašem mišljenju zapostavljena uslijed težine trenutka u kojem živimo ili je možda zapravo obrnuto? Sad kad već o duhovnosti govorimo, ja bih spomenuo da postoji krušna duhovnost. Jer Euharistija ima svoju, reći ću, materiju sakramentalnu, baš u kruhu i vinu. E sad, u čemu je ta krušna duhovnost? Želio bih ovako spomenuti. Vi imate najprije zrno pšenice koje mora pasti u zemlju. Zrno umire da bi klica proklijala, izrasla stabljika i donijela plod bogatiji nego li ono zrno koje je umrlo. To znači, vi ste već na početku euharistijskog tajstva, kad krenete od logike kruha, negdje na nekom terenu gdje postoji umiranje, ne da bi se nestalo, nego umiranje da bi života bilo. Isus zapravo sebe za nas daje i on u euharistijski kruh unosi tu dimenziju svoga sebe darja. Uzmite, ovo je tijelo moje za vas. Ovo je krv moja za vas, koja se prolijeva za vas. Taj Isusov za vas je prisutan u Euharistiji. On je naša hrana i to vam je naša kršćanska duhovnost najjača. Zašto nas on hrani? Hrani nas jer smo ranjeni prolaznošću i smrtnošću. I nema drugog puta svladati tu prolaznost i smrtnost nego je njegov krušni put. Položiti sebe, umrijeti, da bi života bilo. On je to učinio na križu. Pobjedio smrt. Ta moć njegovog za nas, pobjede nad smrću, tu je prisutna u kruhu. Ali nije samo pšenično zrno koje pada u zemlju označeno umiranjem, nego vi kad dobijete novo zrno, kad požanjemo pšenicu koju smo dobili od jednog zrna, 60 zrnja ili koliko novih, mi moramo to samljeti.
To znači zrno mora još jedan put umrijeti. Moramo ga umjesiti brašno, jeli, ispeći. A, to pečenje još je na neki način jedno umiranje. I moramo blagovati taj kruh, potrošiti ga, još jedan put neko umiranje. I tek tako tim putem taj kruh, kad ga pojedemo, blagujemo, na neki način uništimo, on se pretvara u život. To vam je Isus Krist. To je krušna duhovnost, krušna logika. To znači da se kršćanin hrani Euharistijom da bi upravo bio zahvaćen tom moći Isusovom, njegova umiranja kojim pobjeđuje smrt, da bismo i mi odvažili se živjeti duhovnost umiranja, to jest položnog života za druge, u braku, svećenik u svome, drugi na svojoj razini. Kad to netko počne živjeti, kad shvati da zapravo ne postoji neki drugi put i neka druga moć, nego moć ljubavi koja je uvijek umiranje za drugoga, kad shvatim da je to put kojim je Isus Krist, kojim je Bog pobjedio smrt, pa onda idem i ja tim putem, to vam je ta duhovnost kršćanska najjača, najsnažnija. Evo, spominjali smo papu Franju i izlaske na margine društva. Papa često u svojim propovjedima govori o poniznosti. Koliko smo danas spremni na poniznost i općenito pomoći onima koji su poniženi oko nas? Da, poniznost i poniženost, to su dvije ove kategorije. Ajmo u poniznosti jednu ili drugu riječ. Poniznost u suvremenom društvu zvuči kao nešto što je prezira vrijedno. Tu se čovjek ne potvrđuje u nekoj svojoj veličini, u nekoj svojoj snazi i moći. I to je ta zabluda, je li? Kad god vi sebe stavite na prvo mjesto i postojite vi, opet ja, i samo ja i na kraju ja, vi ste zapravo sebe sapeli u okove svoje sebičnosti i vi ste u tom izdanju najmanji, najmanje čovjek. Poniznost je uvijek sebe stavljanje u drugi plan, a drugoga u prvi. Pa kad drugi bude prvi, bila to supruga, bio to prijatelj, onda ja rastem najviše. Pa kad, a osobito kad Bog bude prvi u mom životu, onda rastem najviše. Ovih dana sam tumačio mladima i na krizmi, jeli, kako postoji negdje želja da mi rastemo. Ali nismo razumjeli, možda još dovoljno u suvremenoj kulturi, da se ne može rasti u talambasanju. Neki dan smo i ovdje u Požegi imali koncert na Glavnom trgu koji je bio tako bučan da je pitanje bilo što mi zapravo, što to tko hoće s tom bukom. Buka je uglavnom pokušaj zapravo na neki način pobjeći od sebe. U buci ne rasteš. Pšenično zrno raste u tišini. Možete bučati oko njega koliko hoćete, neće rasti brže. Neće. Tišina mu treba. U tišini moć iskonska, čija, Božja, to vam je čovjek. Kad ja stvaram, tražim mogućnosti u svom životu, tražim trenutke tišine, sabranosti, to je moja šansa da ja rastem u svom duhu. I to ne kroz nešto drugo, nego kroz onu istu snagu koja je prisutna u pšeničnom zrnu. Ne dajemo mi, ni učenjaci, ni nitko drugi, snagu zrnu da raste. To je utisnuta Božja snaga. Kad ta ista Božja snaga u sabranosti moga duha, u mojoj molitvi, ima šansu djelovati, ja vam rastem, reći ću, do neba. Do one mjere na koju me je smislio Bog i ja dok tu mjeru ne postignem, ja sam nesretno biće. I u tom smislu silno je važno naći neku mogućnost pa skandirati onu formulu ili po onoj formuli nastaviti živjeti koju je tako lijepo sročio Sveti Benedikt. Ora et labora. Moli i radi. Upravo tim putem. Najprije moli, rasti dakle iznutra kroz povezanost s Bogom, rasti kao osoba. A onda radi da i materijalno rasteš. Ako svedeš sebe samo na materijalno, a ne rasteš iznutra duhom, postajete razroko biće, neuravnoteženo, necjelovito. I to je ta šizofrena situacija koju počesto doživljavamo u suvremenom društvu.
Evo, spomenuli ste koncerti mlade, pa evo, kako možda mladima približiti suvremene oblike evangelizacije? Naravno da je čovjek i homo ludens, kako su govorili stari, dakle, biće igrajuće koje treba igru. Jer se u igri, ako ja sam igram, moja kreativnost ostvaruje i ja negdje i tim putem rastem. Ali ono što sam spomenuo, ako ja imam glazbu, sport i druga područja moga djelovanja, gdje zapravo vježbam nekakvu svoju sebičnost i gdje pokušavam doći do ne znam čega, ja zapravo tu neću uspjeti. Znači, vrijedi i koncert, vrijedi i sport, vrijedi i puno toga drugoga, ako zaista u to unosim sebe u onim dimenzijama svoje kreativnosti, moći duha, da, kojem ja želim pobijediti, biti pobjednik i u sportu, i u glazbi i drugdje, ali ne da bih ja kroz to sebe sam potvrdio, samo potvrdio, jer to što sam ja kroz glazbu ostvario, samo me je u naznaci uvelo u jedan svijet koji je daleko viši i daleko snažniji. I ako se ja kroz sport, kroz sve ovo zatvorim u svoj mali svijet mogućnosti što ja mogu ostvariti, ja ću opet biti na neki način torza. Tako da nije jednostavno reći da mladima treba samo dati što više sporta i što više... A koliko su evo zapravo duhovni koncerti, hodočašća, susreti mladih važni u sazrijevanju? Evangelizacija, spomenuli ste riječ evangelizaciju. S obzirom na sve nas je zapravo temeljno pitanje u ovome. Koji mi model čovjeka želimo ostvariti u svom životu? Ili mi na pamet živimo? Potrebno je i mladom čovjeku pomoći da on shvati koji su to putovi po kojima se ostvaruje, reći ću tako, najboljega čovjeka, po kojim se može stići najviše. Mi u našim školama, katoličkim školama, ovdje u Požegi i drugdje u Biskupi, pokušavamo ljudima govoriti da postoji model Isusov, način njegov na koji se živi čovjeka. Po modelu Isusovom je čovjek u središtu, ne materijalno, ne nešto drugo, čovjek. On je prva i najvažnija vrijednost nakon Boga. To znači čovjek kojega je smislila ljubav, nije slučaj, koji je osoba, slobodno biće, koji je stvoren kao muško i žensko, koji iz tog nekog vrijednosnog sustava vlastitoga živi, ali Božji je ili sustav, ali ja sam ga usvojio kao svoj vlastiti i ja ga svjedočim drugima. To je zapravo evangelizacija. Evangelizacija nije pokušaj umjetno, a još manje nasilno, mladim ljudima neke ideologije nuditi od kojih se ne živi, nego im nuditi put na kojem sam ja prisutan i vi kao prijatelj, ali na kojem je prisutan Bog, odnosno osobito Isus Krist, koji jedini može u nama pobjeđivati ono što je ranjeno i što je zapravo osuđeno na smrt. To znači, evangelizacija je približiti Isusa Krista mladima različitim putovima kojima je to moguće i pomoći im da prepoznaju koji je to čovjek, progovorio Isus Krist i mogućnost za njih koju mogu ostvariti. Evo, često u društvu i u javnosti znamo čuti vjernik sam, ali ne idem u crkvu. Možemo li, da tako kažem simbolički, razdvajati Boga od crkve? Može se vjerovati u Boga, ne ići u crkvu. Postoje nekršćani koji vjeruju u Boga. Sveti Jakov je rekao čak da i vrag vjeruje u Boga. Pa se boji, kaže. To znači, nije pitanje vjerovati u Boga ili ne vjerovati. Nego je prvo pitanje što ja želim sa sobom, s čovjekom i kojim putem, na koji način i kakav je to onda Bog. Jer mi točno znamo da iz nekih ideoloških ovih koncepata, ne tako davnih, materialističkih, Bog bio materializam. Pa je odbilo se govoriti o Bogu kao o onostranom biću, nego se svelo sve na obostranost. Tako da rasprava o Bogu ide nekim putem koji može ostati zaista ideološki i gdje ne pomaže čovjeku da sebe negdje vidi u nekim dimenzijama kojima on konačno pripada. Kršćanstvo je, evo, upravo to, konkretan razgovor o čovjeku u Bogu koji je postao čovjekom. I to je taj izazov.
To znači da onda imamo ova pitanja. Kako shvatiti da je Euharistija Isusovo djelo, ne moje, svećenikovo, ne biskupovo, ne nečije, nego Isus Krist koji je pobjednik nad smrću, koji je čovjeka unio u puno zajedništvo Božjeg života, jeli, on po svetoj misi ponazočuje svoje djelo pobjede nad smrću i mene kroz to želi uključiti u taj svoj svijet da ja budem dionik pobjede nad smrću. Onaj koji nije shvatio da se njemu, da se meni dogodilo nešto u tome što Isus Krist za mene izveo, reći će, ma kakva misa? Šta će mi misa? Ali ja ako zaista shvaćam što se to meni događa i što se dogodilo i da je tu put kojim ja mogu doseći neku puninu svoga postojanja, taj će reći, pa trebam ići na misu. Ne zbog toga što svećenik kaže ili što roditelji kažu ili netko drugi, nego zaista što je to za mene uvjerljivi način da ja budem dionik onoga što je Isus Krist za mene ostvario. To znači ići u crkvu ili ne ići, tu počesto svedemo pitanja na razinu moralnu ili disciplinsku, pa onda kažu svećenici discipliniraju ljude koji ne idu u crkvu, pa kaže ne možeš ići, onda nećeš sprovod imati, nećeš vjenčanje. To je malo vulgarizirano pitanje, a to je pitanje daleko dublje i kad bismo mogli evo pristupiti i ovoga tijelova baš tako ljudima da im posvijestimo što je to Euharistija, tko smo mi u njoj, pa iz nekih naših vlastitih onda uvjerenja nastojimo ići revnije na nedjeljnu misu, to je onda to. Papa Franjo nas poziva na solidarnost najosjetljivijim skupinama društva. Koliko je crkva, pa i koliko smo kao narod solidarni danas s bližnjima u potrebi u usporedbi s nekad prijašnjim vremenima? Da. Valja, idem negativnim putem, što baš nije najbolje. Crkvu ne smijemo svesti na socijalnu ustanovu. Ona nije socijalna ustanova. Ona je živi organizam Isusa Krista živoga, gdje on snagom svoga duha nas ugrađuje u taj svoj živi organizam i u nama kola njegova milosna snaga. To je crkva. To znači nije organizacija, nego organizam. Ali može unijeti socijalno... Ali dobro, ali to znači ona, to je ponajprije moje, da ja živim i da sirotinju i sve koga ima socijalno i bogate i siromašne, sve uključujem u taj krvotok, dakle, milosni Boži Isusov koji mi živimo u crkvi. A naravno da ako sam ja osnažen Isusovim dijelom, osobito njegovom ljubavlju, da ne mogu biti neosjetljiv za druge. Baš se ovim putem osjetljivost za druge rađa, gdje ja onda idem drugome, ne zato što njemu treba socijalna pomoć ponajprije, jer ja je počesto nemam, crkva nije ta koja proizvodi novac, nema tiskare novca ili nešto drugo, pa da može svima koji su socijalnim problema zaista priteći u pomoć, ona ima Caritas. Taj Caritas je dakle gašenje vatre socijalno gledano, ali on je, ali on je daleko više svjedočenje moje pripadnosti onom sustavu Božjem koji je u Isusu Kristu ostvario se na križu, sustavu ljubavi koja je pobjedila smrt. Jer ja vjerujem tom sustavu, ja znakove svjedočenja svoga da pripadam tom sustavu i na taj način pokazujem što idem onima koji su osamljeni, koji su siromašni, koji su bolesni. Tim više što Isus Krist sebe poistovjetio s njima. To znači dok se klanjam euharistijskom otajstvu, ja se želim pokloniti Isusu Kristu i onima koji su maleni, koji su bolesni. Pokatkad im materijalno ne mogu sve dati, ali daleko je više kad sam sebe dao, svoje vrijeme poklonio, bio jedan od njih, oni bili sa mnom dio, jeli, to daleko pokatkad više znači nego kad samo materijalno turnete i opet se maknete od njih. To je to papino da nas on potiče, da iz toga raspoloženja vjere iziđemo van, osobito na rub društva prema onima koji su potrebni. A na koncu mi znamo da država ubire porez i da ona mora organizirati socijalne sustave tako da nitko ne stradava u zajednici zbog toga
što je ostao sam, siromašan ili zbog drugih razloga. Evo, pri samom smo kraju ovog našeg razgovora, pa možda je ovo prilika da spomenemo i napore vaše biskupije da sačuva od zaborava i javnosti dostojno predstavi bogati fundus sakralne baštine koju ste godinama prikupljali. I evo, priprema se i velika obnova, možemo najaviti i u Kaptolu, zar ne? Da, evo, to je također jedno od važnih pitanja, važnih područja. Mi imamo činjenicu da je čovjek na ovim našim slavonskim hrvatskim prostorima tijekom mnogih stoljeća nastojao konkretizirati svoje postojanje, davati sebi lice kroz pripadnost Bogu, Isusu Kristu, u crkvi katoličkoj. To znači ono što imamo u crkvama kao slike, kao predmete liturgijske, odjeću liturgijsku i drugo, mi to nazivamo, to je sakralna baština. U te predmete je utisnuta to nastojanje tog čovjeka našega kroz stoljeća. On se zaustavljao pred tim slikama, služio se tim predmetima da bi uzdizao svoju dušu Bogu i izgrađivao se duhovno i duhovno bio jak nositi terete kojih nije bilo malo na ovim prostorima. Drugim riječima, to je naše lice. Mi nemamo drugog lica. To je naš identitet. I ako mi to prezremo i kažemo to nas ne zanima, mi smo prezreli sebe u onoj dimenziji kojoj dugujemo jako puno. Mi se nitko nismo rodili u ovom trenutku iz ničega, u ništa. Nego rodili smo se u konkretnu situaciju i iz konkretne situacije. To znači, to je naš identitet. I smatram da je silno važno tu baštinu sakralnu sabrati i čuvati i prezentirati također drugima i u muzeju. Ali ne možemo uvijek u muzeju, ne može sve u muzeju, ali čuvati, jer mi u toj baštini imamo zajamčen i kontinuitet, posvjedočen, dakle, kontinuitet života crkve na ovim prostorima. Vi kad dođete ovdje u crkvu Svetog Lovre pa vidite ove freske iz 13. stoljeća, aha, odmah vam je jasno. Mi smo tu 13. stoljeća, mi nismo od jučer. To znači, ono što ja jesam u svom identitetu, osobito duhovnom, dugujem povijesti jednoj kojoj ja pripadam, moji roditelji, moji djedovi, i ja onda sam taj identitet, osobito ako prihvatim u svojoj slobodi i živim ga, ja sam sastavni dio onda toga kontinuiteta. To smatram da je važno osobito za mlade ljude. Spomenut ću opet osobito u našim katoličkim školama. Što se tiče Kaptola, on je isto tako na toj liniji naše nastojanje. Mi imamo tvrđavu, stari grad, dakle, Požeškoga zbornog Kaptola iz srednjega vijeka. I to zdanje ima tragove 13. osobito 13. stoljeća, osobito renesansne, koje nije uništeno za vrijeme Turaka, zapalili ga partizani 43. ako se ne varam, kasnije zbog klasnih razloga nije obnavljano to zdanje, ali je u novije doba ono ponovno postalo vlasništvo crkve, preuzeo je sada stolni Kaptol, dakle katedralni Kaptol, ovdje brigu za to zdanje i mi bismo željeli obnoviti ga po mogućnosti sredstvima evropskima, u tom se smislu radi, da bismo smjestili u njega naše arhive koji pomalo propadaju. Kad kažem naše, mislim na crkvene u župama mnogima, jer nisu zbrinuti kako valja. I drugo, mi imamo knjiga povijesnih biblioteka u tim našim župama, osobito iz 18. stoljeća. To je doba prosvjetiteljstva i obnova ovih prostora nakon Osmanlija išla i tim putem. I da nam se to sve skupa ne raspe i da ne izgubimo svoje lice, kako sam spomenuo, idemo i to sabrati, ako Bog da, evo, ako Bog da, upravo u taj kaptolski grad, ako ne, pa ćemo drugdje. Mi već sad, dakle, arhivski taj dio dobrim dijelom prikupljamo i smještamo u zgradu biskupije, koja izgleda velika, ali kad uzmete sve te potrebe koje postoje, jedanput je opet premala. Jasno. Evo, oče biskupe, hvala vam na vašem vremenu i hvala vam na razgovor. Hvala vama na strpljivosti slušanja. Evo, poštovani gledatelji, bilo je to sve u današnjoj emisiji. Hvala i vama što ste ovih 30 minuta bili s nama. Lijep pozdrav.